55 mu je godina. Jedan od najznačajnijih i najuglednijih Sarajlija ovoga vremena. Građanin svijeta. Bosna Lijek. Bosna Lijek stvara lijekove i k tome još vodi u bolje vijekove. Briga za ljudsko zdravlje i unapređenje kvaliteta čovjekova života razlog je postojanja, moto djelovanja, prva misija Bosna Lijeka. 10. januara 2006. godine napunio je 55 godina. Ali kakvih godina? Do vremena pred sami rat, tavorio je Bosna Lijek po strani, u provinciji, u pozadini, zaštićen i izoliran, umrtvljene strogim nadzorom i sebičnom nebrigom takozvanog demokratskog jugoslovenskog centralizma. Zaštićen od eventualnog nestanka, ali i od svakog mogućeg ozbiljnijeg sazrijevanja, napredovanja i uspjeha. Potom su došla nova, teža, ali izazovnija vremena. Vremena otvorenih prostora, i za lovorike, i za poraze. Došli su tada u Bosna Lijek i novi ljudi, golemi od vizije, snažni od volje, moćni od znanja. Rat je zaustavio to kratko predratno preobraženje i uzlet, vratio sve na početak i još dalje od početka. Pioniri budućeg Bosna Lijeka, ti strasni, uporni i neizlječivi vizionari zdravog, stamenog, svima i svemu ljekovitog Bosna Lijeka, mogli su se tada u takvom zlu i nevremenu svakome realnom pričiniti kao sasvim uzaludni sanjari. Svakome osim sebi samima. Jer znali su u Bosna Lijeku, bez njih bi taj strašni život bio još gori. I znali su kako čak ni zlo ne može vječno trajati. Znali su i vjerovali da život je smrtonosan, ali smrti odolijeva. I uspijevali su i opstati i boriti se. I za danas, i za daleko sutra. Planirati i projektirati, ostvarivati korak po korak, dio po dio onoga čemu su bili potpuno predani i posvećeni. No, to je već istorija, to je još samo ponosito sjećanje u intimnom vlasništvu srca i duša starih Bosnalijekovaca, epos koji se nikada neće naći u povijesnim čitankama. Savremeni, današnji Bosna Lijek, to je priča o usponu i uspjesima. Priča o 10 posljednjih zlatnih godina, priča na kojoj se ne temelji samo vlastito samopouzdanje i projekcije sutrašnjeg, poslovno vjerodostojnog i vrijednog, u svjetskim relacijama prepoznatljivog i renomiranog proizvođača lijekova. Bosna Lijek je ujedno mjera i obrazac, simbol i putokaz uvjerenja da Bosna i Hercegovina, onakva kakva bi mogla i morala biti, čak i u najzahtjevnijim, najsofisticiranijim oblastima ljudskog djelovanja, može u svijet i sa svijetom u korak. 10 godina, mnogo ili malo. Bosna Lijeku je to desetljeće bilo dovoljno da učini i postigne daleko više i vrijednije nego u prethodnih 45 godina. Vrijeme je mati, a Bosna Lijekovi ljudi su očevi onoga što je Bosna Lijek danas. Od generalnog direktora i njegovih najbližih saradnika i svakog čovjeka koji predano radi svoj posao, do onog prvog i posljednjeg što na recepciji Bosna Lijeka svakog srdačno dočekuje i ispraća. Bosna Lijek je temeljito izmijenio svoje lice, ali nije to puka kozmetika, nije protetika, nisu fasade samo. Što je Bosna Lijeka stariji, to je sve mlađi i savremeniji, golemiji, bogatiji, sadržajniji, impozantniji i ljepši. Da se ovdje spomenu samo neke od nekoliko desetina pa i stotina kapitalnih projekata, akcija i dostignuća u proizvodnim i poslovnim objektima, tehnološkim inovacijama, modernizaciji infrastrukture, oplemenjivanju ambijenta, one najznačajnije i golom oku najvidljivije.
Izgradnja novog objekta razvoja, odjeljenja koje predstavlja temeljni oslonac dugoročnog razvoja strategije kompanije. Rekonstrukcija i adaptacija ampulnog pogona u dvije faze. Rekonstrukcija, adaptacija i izgradnja novog dijela odjeljenja čvrste oralne forme lijekova u dvije faze. Bosna Lijekova posljeratna ulaganja u razvoj i istraživanja konstantno su rasla i u 2005. godini dostigla respektabilnih 5,43%. A najnovi objekat, proizvodno-distributivni centar, kojim se na neki način kompletira i zaokružuje cjelokupan tehnološki sistem proizvodnog procesa, Bosna Lijek je pustio u pogon uz svečanosti obilježavanja svog 55. rođendana. Realizacijom ove posljednje završene investicije, Bosna Lijek je obezbijedio skladišni prostor od oko 7000 kvadratnih metara sa automatskim visokoregalnim skladištem od 6000 paletnih mjesta i novu liniju za proizvodnju milijardu tableta godišnje. Istovremeno, otvaranjem novog proizvodno-distributivnog centra pušten je u produkciju SAP, poslovno-informativni sistem. Svi proizvodno-logistički procesi u proizvodno-distributivnom centru podržani SAP-ovim vodećim aplikativnim softverom u svijetu i najsavremenijim rješenjem podrške planiranju, strateškom upravljanju procesima i ukupnom poboljšanju poslovanja. SAP je Bosna Lijekov odgovor na potrebu poslovne efikasnosti i pune automatizacije njegovih poslovnih operacija. Sve u svemu, Bosna Lijek je u posljednjih 10 godina u svoj razvoj uložio preko 100 miliona konvertibilnih maraka. Po tehnološkoj strukturi, Bosna Lijek 100% pripada samom vrhu onoga što najmodernija farmaceutska proizvodnja u svijetu danas poznaje. Dakako, i Bosna Lijekovi uposlenici koji se u Bosna Lijeku uvijek ističu kao odlučujući faktor poslovanja, mogu se mjeriti istim aršinom. Bosna Lijek konstantno zapošljava nove stručne kadrove, educira ih i usavršava i tako poboljšava svoje kadrovske pozicije. Kraj rata. Krajem 1995. godine kompanija je dočekala sa nešto manje od 200 zaposlenih, a među njima je bilo samo 1/4 visoko obrazovanih stručnih kadrova. Na kraju 2005. godine u kompaniji je bilo 536 zaposlenih, od čega 44,60% sa visokom stručnom spremom i doktora nauka, magistara i specijalista. Uz to, posljednjih godina stipendirano je po 150 studenata i učenika srednjih škola godišnje. Kako se na tržištu iskazuju ovi golemi Bosna Lijekovi potencijali? Šta i koliko Bosna Lijek proizvodi? Prije rata 1990. godine kompanija je u svom proizvodnom asortimanu imala 50 generika i nešto više od 80 proizvoda, od čega je većina rađena po licencama poznatih svjetskih farmaceutskih kompanija. Danas Bosna Lijek ima gotovo 90 generika ili blizu 200 proizvoda, od kojih su svega 10 generika ili 30 proizvoda producirani po licenci inostranih kompanija. Bosna Lijekov asortiman ima najveći broj proizvoda iz grupe kardiovaskularnih lijekova, lijekova za liječenje sistematskih infekcija, lijekova koji djeluju na digestivni trakt i lijekova koji djeluju na nervni sistem, što nedvojbeno potvrđuje usklađenost proizvodnog asortimana sa svjetskom potrošnjom lijekova prema anatomsko-terapeutsko-hemijskoj klasifikaciji lijekova. Za koga Bosna Lijek proizvodi? Ko su i gdje su korisnici Bosna Lijekovih proizvoda? Bosna Lijekovi proizvodi prisutni su danas na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Bosna Lijek je prisutan i na tržištu Srbije, Crne Gore, Kosova, Hrvatske, Makedonije, Albanije, Rusije, Ukrajine, Moldavije, Kuvajta, Katara, Emirata, Libije, Saudijske Arabije i Evropske unije. A u toku su registracije Bosna Lijekovih proizvoda i u Bahreinu, Keniji i Jemenu. Rečene riječi mogu biti sasvim različite od brojeva koje govore o istom. Mogu, ali u Bosna Lijeku nisu. Naprotiv. Zato evo kako lijepa priča što je pokazujemo, kako ova pohvala Bosna Lijeku izgleda u brojkama, evo što o Bosna Lijeku na ulasku u njegovu 56. godinu veli matematika i grafika. Po
Postoje dakako i zvanične forme, certifikati, priznanja, nagrade, kojima stručna javnost mjeri i verificira uspješnost i nivoe dostignuća u različitim oblastima ljudske djelatnosti. Kompanija Bosnalijek u našim bosansko-hercegovačkim, regionalnim, pa i evropskim i svjetskim relacijama izborila se, dokazala, uspjela priskrbiti sve atribute koji prate one najuspješnije. Na domaćem planu, Bosnalijekov prvi čovjek, onaj s kojim je počelo stvaranje novog Bosnalijeka, generalni direktor Edin Arslanagić, dobitnik je 6. aprilske nagrade, najvećeg društvenog priznanja u našoj državi. U 2001. godini SGS iz Ciriha certificirao je Bosnalijek za upravljanje kvalitetom prema zahtjevima standarda ISO 9001-2000. Godine 2002. od Business Initiative Directions u Londonu, Bosnalijek je dobio prestižnu nagradu Zlatna kruna kvaliteta, koja je znak kvalitete korporativnog imidža, zaštitnog imidža, proizvoda i usluga, znak prestiža Bosnalijeka u svijetu. Godina 2003. posebno je značajna za Bosnalijek. Na osnovu izvještaja Ministarstva zdravlja Holandije, kompanija je od Europske unije dobila GMP certifikaciju, kojom je svojim proizvodima otvorila pristup na izuzetno zahtjevno i mnogostruko zaštićeno tržište Europske unije. Iste godine Bosnalijek je certificirao sistem okolinskog upravljanja prema standardima ISO 14001. Priznanje struke same, očitovano u bliskoj poslovnoj saradnji sa nekim od najvećih svjetskih farmaceutskih kompanija, među njima Novartisom, Eli Lillyem i Hoffman La Rochom, daje poseban pečat slici uspješnosti, značenju i značaju kompanije Bosnalijek. To bi u nekoliko riječi i slika bio onaj egzaktni krug činjenica, onaj znani biljeg što upečatljivo prati današnji život Bosnalijeka i promoviše ga za vremena koja dolaze. Ali ima uz Bosnalijek vezan jedan specifikum, pomalo irealan presedan, Bosni i Hercegovini iznimno potreban i koristan, neprocjenjivo vrijedan i valjan. To je jedna sasvim nova, nestereotipna, netipična dimenzija, taj drugi sloj i drugi biljeg Bosnalijekov, podtekstualan, srcu prepoznatljiv, duši shvatljiv, ali riječima teško izreciv i uhvatljiv. To je taj drugi, mnogo veći krug što ga svojim zračenjem iz svog tijela i djela, iz te dinamično pulsirajuće jezgre, natkriljuje i širi Bosnalijek. Bosnalijek je karizmatična činjenica i konstanta, bistri izbor, dobri lijek, čudesni mehlem za ovu krhku zemlju, za svoju Bosnu i Hercegovinu. Bosnalijek je sve stamenija institucija bosanske samosvijesti, jer Bosnalijek spada u red onih pojava, fenomena, datosti koje nesumnjivo govore da Bosna jeste. Ma kako to može izgledati začudno, po psihološkoj i emotivnoj snazi argumentacije, Bosnalijek po svemu ide u red naših ponosa, zaštitnih znakova i uzdanica. Jer, da se rekne na kraju, Bosnalijek je tako znalački koncipiran i dizajniran, tako temeljito u svoju i zajedničku budućnost projiciran, da u svakom svome trenutku istovremeno već jeste i u svojoj i u našoj budućnosti. Valja svima nama sa Bosnalijekom hoditi i od Bosnalijeka učiti.